Hrvoje Jurić danas ima 34 godine, te bicikl počeo voziti 2011. i to sasvim slučajno. Iznenada se odlučio na put iz rodne Vrbice u općini Semeljci pokraj Đakova do Pule i nazad. Zanimljivo što je taj put odradio na biciklu tada starom 30 godina, dok prije toga uopće nije vozio ozbiljne biciklističke vožnje. Tako je do Pule i nazad napravio 1200 km sa 100 eura, te se tada kod njega rodila ideja i za nešto veće stvari koje su došle u godinama kasnije. Nisam se bavio time, nisam baš nešto ni sportski tip bio. Stvar je u tome da sam htio se malo maknuti iz svakodnevnice, probati nešto drugo, nisam bio zadovoljan sa trenutnim stanjem u kojem mi život ide. I ono, bicikl je bio jedina mogućnost, najjeftinije, jel? Nisam morao ništa ekstra ulagati, tako da sam doslovno uzeo bajk, sjeo i otišao. I onda na cesti sam skužio koliko je to zapravo dobro, koliko je to zanimljivo. Upoznaš ljude, upoznaš sebe, krajolik, jel, sve to, i tako je došla ideja za put oko Europe. Jel. Tako je Jurić 2012. godine krenuo na put oko Europe, nakon čega je napisao knjigu. Za 2013. godinu izabrao je put do samog sjevera Norveške na Nordkap, ali preko Alpi, što je bila dužina od 6000 km. Godinu kasnije, dakle 2014. odlučio se obići samo Alpe sa svih strana, talijanske, njemačke, austrijske, švicarske i francuske. U 2015. godini izabrao je put po cijeloj Hrvatskoj, od Vukovara do Čakovca u Međimurju, pa do Buja u Istri i na kraju sa ciljem u Dubrovniku. Prema samom sjeveru Norveške, Nordkapu, išao je ponovno, i to 2016. godine, ali sada u zimskim uvjetima na temperaturi od -22 stupnja. U 2017. godini vozio je od Londona do Istanbula, dok je cijelu 2018. godinu slagao plan za put oko svijeta. Na kraju se to ostvarilo prošle godine. Za taj pothvat trebalo mu je 133 dana, 6 sati i 3 minute, te je za to vrijeme napravio 29.061 km. Samim time ušao je u izbor za Guinnessovu knjigu rekorda, te do kraja ove godine čeka i službenu potvrdu. Sve nekako spontano išlo, jedno je vezalo drugo. Kako sam putovao iz godine u godinu, iz projekta u projekt, sam nekako gradio to iskustvo, neko znanje, tako su dolazile ideje. I tako je došla nakon puta oko Europe, na kojoj sam bio 2012, došla ideja za Nordkap, tako da imam iskustva i u zimskim uvjetima, na toj zimskoj vožnji do Nordkapa, gdje se vozi na -22 stupnja, to je došla ideja za put oko svijeta. Za put oko svijeta Jurić se pripremao 3 godine, te se ta avantura i velika pustolovina sastojala od 4 dijela. Vozio je na električnom biciklu, dok je u pratnji imao Matiju Pospihalja iz Orahovice. Dnevno je prelazio po 300 km u svakom danu, dok je bilo i vrlo ekstremnih uvjeta i jako opasnih situacija u kojima se nalazio. Prvi dio puta oko svijeta bio je od Zagreba do Vladivostoka, drugi po Australiji, treći je bila Kanada, a četvrti po Europi. Tako je Hrvoje Jurić iz Zagreba krenuo prema Sloveniji, pa je redom prolazio Mađarsku, Češku, Poljsku, Litvu, Latviju i Rusiju. Kroz cijelu Rusiju, od njenog zapada pa do samog istoka do Vladivostoka, imao je 8 vremenskih zona. Ujedno mu je put kroz Rusiju bio najteži iz puno razloga, a poteškoće su imali na samom ulasku u zemlju. Same Rusije je bilo preko 10.000 km. Znači, više od jedne trećine. 8 vremenskih zona, mislim da je bilo 47 dana. Skoro smo u zatvoru završili zbog nekog glupog pečata što oni nisu vidjeli. Prošli smo dionicu gdje je bilo, jel, tih 600 km, tu se ne zaustavlja. Ono. Bilo je svega i svačega i vozači su katastrofa, znači pod alkoholom non stop. I ja 3 prometne sam ono za milimetar izbjegao. Ako je kroz Rusiju imao puno problema oko samog ulaska u zemlju, pa do jako loših cesta i do suludih vozača, barem je imao gostoljubivost i srdačnost domaćih Rusa. To je kao da sam vozio po Hrvatskoj, Bosni i Srbiji, kao da sam doma. Jeftina je hrana, ljudi su pristupačni, pogotovo kad smo rekli da smo iz Jugoslavije, oni ne znaju za Hrvatsku. Jel? Neki su me pitali jel ti to još živi. Jel? Nekih 8 do 9000 kalorija dnevno sam trošio. Potrebno je gaziti, jel? Struja vam pomaže u određenom postotku. Ali kad dostignete veću brzinu, znači da više pedalirate. Tako da je sve to tu bilo tu negdje onak, jer sam dnevno znao 300 ili više kilometara voziti. Jel? Kada je završio prvi dio puta oko svijeta od Zagreba do Vladivostoka, avionom se za 37 sati leta s istoka Rusije prebacio u Australiju. Tamo je odradio drugu etapu po cijeloj zemlji poznatoj po klokanima, da bi onda avionom otišao na sami zapad Aljaske u Kanadu.
Tamo je počeo treći dio njegove avanture, te vozio od zapada pa sve do Halifaxa na istoku Kanade. Na tom putu bježao je od kojota i bizona, dok je na cesti imao nekoliko susreta s medvjedima. Bilo je tu jako puno posla, a najviše toga što nisam znao dakle krenuti za početak. Počeo sam oko rute, onda sam vidio pa tu ne mogu, pa moram ovako, moram onako. I onda sasvim slučajno sam došao na ideju za Guinness, baš kao krug oko svijeta, najbrži. Morate napraviti minimalno 29.000 km. U nekim trenucima sam mislio da idem glavom kroz zid, da neće od toga ništa biti. S druge strane su se otvarale nove mogućnosti. Tako da praktički dođe do toga da je bicikliranje bilo najjednostavniji dio. Kada je došao Halifax na istoku Kanade, avionom se prebacio u Portugal, u kojem je počela posljednja četvrta etapa njegovog puta oko svijeta. Iz Portugala je krenuo u Španjolsku, pa Francusku, Italiju, Sloveniju, te je završio na cilju u Zagrebu. Imao je dva bicikla, jer je jedan bio za rezervu, kojem je u transportu u avionu pukla rama, pa je bio neupotrebljiv. Ovaj s kojim je vozio je na cijelom putu oko svijeta izdržao, premda imao problema s električnim pogonom, kao i s neizbježnim bušenjem guma. Ove ostale problemi nikako, nije bilo ništa sad, ne znam, ja sam možda 10 puta probio gumu, mijenjali smo stvari koje se trebalo mijenjati i to je ujedno prvi puta da je netko na električnom biciklu napravio krug oko svijeta. A bajk s kojim sam putovao je posebno napravljen po mojoj mjeri baš za ovaj pothvat i to je bicikl koji je tek na tržište izašao kad sam se ja vratio s puta, tako da smo imali tu čast, to jest imao sam čast voziti bicikl koji još nije ni predstavljen bio u javnosti. Ove godine Hrvoje Jurić planira objaviti knjigu velikog formata na 200 stranica u kojoj će biti opisan cijeli put oko svijeta. Dok sljedeće godine u siječnju ili veljači planira vožnju po Norveškoj od samog juga mjesta Lindesnes pa do sjevera na Nordkapu.